Kaže, izazovi avanturu. Nekad bio put, sad ga više nema. Sad smo na pravom putu. A tako mašne? Ovo visi u zraku. Dalje nije put. Sad moramo ovo se ići pa prijeći. Nemamo se tamo gdje popeti. Nema veze ovdje. Ovdje ima skoro 2 metra dubine, koliko je prokopala rijeka. Za ne povjerovati. Ne stvarne krize. Evo i ovdje ste putem nešto.
potkopala u jednu traku skroz. Kamenje na putu. Eto, ovdje asfalt to ono. Idem dalje. Evo i ovdje je put zatvoren. Ne može se proći od ozgo sa Rumlovo brdo sva odran. Idemo pa neka starom putu, a vamo je novi. Evo je voda išla skroz. Prokopala kanal. Evo dozgo još ide voda teče, kao što vidite. Priroda je čudo. Izlaza nema. Evo i ovdje je voda prokopala. Nevjerovatno. Evo ovdje ko što vidite kako je odnijelo. Asfalt visi u zraku. No još jedno mjesto. Put prekinut.
Jedini propust koji je preživio. Dobro je da ne izgubiš signal u tunelu. To je to, kaže za ovaj video. Vidimo u sljedećem videu. Lajkujte, šerujte, komentarište. Ćao! Ćao!